Ova matrična jednačina je matrična jednačina metode konačni elemenat. Znači svaki i najsloženiji problem u metodi konačnih elemenata uvijek svodite na ovu matričnu jednačinu. Znači, vaš je zadatak kroz analizu numeričku da nađete vektor sila, da nađete matricu krutosti i da nađete vektor pomjeranja. I to je to. Ova matrična jednačina nije saglasan sistem. Što znači da ima beskonačno mnogo rješenja. I u biti ova matrična jednačina tretira slobodno tijelo. I zato ima beskonačno mnogo rješenja. Naš je zadatak sada da matričnu jednačinu, ovu singularnu, čija je determinanta singularna, matrica singularna, da je prevedemo u reduciranu matricu matričnu jednačinu koja će biti čija matrica će biti nesingularna. Znači, čija će matrica biti nesingularna, odnosno regularna. Regularna. To znači, kad ja dobijem reducirani sistem linearnih jednačina, tad ću imati tačno jedno rješenje, tad ću moći taj sistem riješiti. Pa šta mislite, kako ću to postići? Šta sam zaboravio u ovoj matričnoj jednačini? Ja sam tretirao sam F1 i F2. A znam da imam samo na desnom kraju silu, a na lijevom kraju nemam sile. Isto tako znam da na lijevom kraju nemam pomjeranja. Šta to znači? Nisam u ovu jednačinu uključio granične uvjete. Znači, granični uvjeti pretvaraju, znači, ovu singularnu matricu u regularnu. Odnosno, tvori ili formira reduciranu matričnu jednačinu. Reduciranu matričnu jednačinu. Pa idemo sada vidjeti kako da to uradimo. Šta smo rekli? Kad mi je x jednako 0, U1 mi je koliko? Znači, to mi je pomjeranje čvora lijevog ovoga čvora. To mi je U1 mi je 0, je li tako? A F1... Nemam tamo F1. Ali šta imam u ovome osloncu ovamo? Imaću reakciju. Znači, ova sila neće ništa biti drugo nego reakcija. Onu koju smo tražili u statici, ali u ovome koraku je sad ne tražimo. Znači, F1 mi je 0. Ili, ne bi rekao 0, znači ona će biti reakcija R1. Kad mi je x jednako L, U2 ne znam koliko mi je, jel tako? U2 će mi biti neki izraz. A šta znam za silu? Da mi je F2 jednako sila F. I sad sa ovakvim uvjetima, kad uđemo u matričnu jednačinu gore, šta ću dobiti? Pa dobit ću sljedeće. F1 F ili R1 F jednako je E puta A kroz L, 1 minus 1 minus 1, 1 puta 0 U2. Vidite sad šta ću raditi.
Kad god mi je pomjeranje nula, to znači da mi se na tom mjestu konstrukcija oslanja na nešto. I čim se oslanja na nešto, onda taj oslonac zabranjuje bilo kakvo kretanje. Jer ne bi bio oslonac ako bi on dozvoljavao da se kreće. Jel? I, na primjer, pokretni oslonac, on ne dozvoljava poprečno kretanje. To je takav oslonac. Jel? Kad god imam pomjeranje jednako nula, tada tu kolonu i vrstu mogu precrtati. Znači, ovako je precrtam. Prvu vrstu i prvu kolonu precrtam. I šta mi je ostalo? Pa ostalo mi je da mi je F jednako E puta A kroz L puta U2. Pa iz toga slijedi da mi je U2 koliko? F puta L kroz E puta A. Što nije ništa drugo nego rješenje također analitičko naše diferencijalne jednačine.